napadam pojas FC-a u Linci, svoj pojas koji sam već trebao imati, ovaj put ću ga i uzeti. Osjećaj se sjajno, poslije ovo što sam živio u UFC-u, nije mi tolika napetost i toliko, nisam pre toliko uzbuđen koliko mi je želja da sam dobro. Kogod kaže da ovaj klub nešto loše, taj ne zna ništa o ovom klubu, jer ovdje je sjajno, ovdje treneri su na razini, svaki trener svoje pokriva segment borbe, hrvanje, danas bi za sve imamo na razini. Ja sam ovdje došao kao malo dijete što je dobilo najljepšu igračku koju je želilo. Ja to idem uvijek, koliko god da sam umoran i teško mi je, uvijek idem sa svijetom volje na trening jer znam da ću nešto naučiti ovo i imam puno iskusnih starih partnera. Napredujem i već kad sam došao ovdje. Tako, imam puno planova svojih. Pa ja se nadam da će doći, uvijek dođu, svugdje idu, ali doći će i tamo isto. Ne mogu reći da se nadam kad već dam da priprema se. Ako nema, ako znam, ja ga moram usvojiti kako znam, tako da ne budu čekati. A sad, moj sljedeći korak će sad biti sa svojim menadžerom Orsukom Zogunom, šta će biti dalje i kako, znači protivnike, tražim Orsuku do UFC-a. Hvala vam svima što nas pratite i što pratite Fight-Madness i vidimo se u Linci 23.9.